Ante Babić. Akademika Mira Gavrana i gospodina Igora Rudana, njegovih suradnika, dan kravate u Hrvatskoj. Hrvatski, europski i svjetski dan kravate. Ovih nekoliko zadnjih godina, zbog široke medijske i opće globalne recepcije, današnji dan s pravom preuzima naslov Svjetskog dana kravate. Pa vas molim da jednim srdačnim aplauzom pozdravimo Svjetski dan kravate. Izaslanicu ministrice kulture i medija, gospođe Nine Obuljen-Koržinek, gospođu Ivonu Despot, voditeljicu službe za arhivsku i knjižničnu djelatnost. Izaslanicu kako je nastalo kravate. Kravate, Croatian i pojavu kravate datira od, kako oni navode, 1656. godine. Zatim talijanska monografija, mis kravata, izdana za proizvodnju kravata. Pojavu kravate nedvojbeno povezuje uz dolazak hrvatskih konjanika u Versaj i njezinu afirmaciju, te datira u vrijeme Luja. Upravo vežu kravatu oko vrata bana Jelačića. Molimo vas da... One koje nas i danas označavaju 4 stoljeća nakon promocije kravate na carskom dvoru u Versaju, na odorama vojnika.